Dobro večer. Vrlo kratko, jedno pitanje, gospodica Marijana, ono što ste vi iznijeli, obje ručke potpisati, ne može već tako. Međutim, život čini nešto drugo. Vi ste bili u funkciji, niste vi uzrok onome što se desilo, jer ste bili, možda ste još u nadzornom odboru u fondu, gdje je onaj kriminalac u Remetincu, gospodin Vinko Mladineo, 800 milijuna kuna je popapala maca, to su novci koji su podnešeni građanima države Hrvatske. Ja bih vas molio samo u onome dijelu, jer zakonodavac izričito kaže da svaki od nas koji se nađe u nadzornom odboru odgovara materijalno sa svojom imovinom za ono što se tamo desilo. Znači, postoji jedna odgovornost. A vi nemate s tim ništa i nema uopće primisli da ste vi u nešto učestvovali. Ali bili ste član nadzornog odbora, pa bih želio kroz praksu što i kako vi to doživljate. Malo su vas krivo informirali. Može biti, ispraviti. Da, fond nema nadzorni odbor, ali dobro. Pa drugčije, kako se zove? Da. Dakle, mogu ja vam odgovoriti na vaše pitanje? Dakle, Fond za zaštitu okoliša od 2004. od kada je uspostavljen radi dobre stvari. I ovdje su predstavnici udruga koji su se sami osvjedočili da je teško da bi došlo do sanacije azbestom onečišćenih područja, ne samo ovdje na području Ploče, Dubrovačko-neretvanske županije, nego i Splitsko-dalmatinske županije i ostatka Hrvatske, da teško da bi se realizirali mnogobrojni projekti u zaštiti okoliša i energetskoj efikasnosti, da nije bilo tog vanproračunskog fonda koji se puni po načelu onečišćivač plaća, odnosno poreznik plaća, i sredstva se usmjeruju upravo u one projekte koji odgovaraju natječajem propisanim uvjetima. Prema tome, ta fama koja se stvara, kojom se blato nabacuje na fond, na skoro 300 djelatnika koji su tamo zaposleni, gdje se njih pokušava proglasiti kriminalnom organizacijom, mislim da je apsolutno nedopustiva i nije na tragu dobronamjernih kritika. Da li je gospodin Mladineo kriv nešto ili nije kriv, to će pokazati istrage koje su, koliko ja znam, u tijeku. Nisam upoznata sa sadržajem tih istraga i bilo bi loše kad bi ili ja ili vi bili upoznati s tim, jer to bi bio znak da pravna država očigledno ne funkcionira kad ulica počne nekog linčovati i nekom suditi. Svako je odgovoran za one odluke koje je donosio i za one odluke koje je potpisao. Fond nema nadzorni odbor, fond ima upravni odbor, a FIMI Medija nikad nije bila na upravnom odboru, niti smo mi za to znali, to smo saznali iz medija. Isto tako, to ne znači da je uopće išta sporno u tome, ja nemam nikakve informacije i sigurno da dok se proces oko cijele te situacije ne završi, niti ih ne mogu imati, niti ih vi možete imati. Prema tome mislim da ovo vaše pitanje nije bilo na tragu neke dobre namjere da vi ovdje upozorite na određene malformacije koje se događaju u društvu, već na tragu nečeg drugog, a onaj koji je rekao da postavite to pitanje, pozivite da od mene mogu doći večeras ovdje na tribinu i dići se i faca i postaviti to pitanje. Dakle, koji postavljaju ta pitanja, a preko drugih su drugo pitanja, ja bih gospodinu Retkoviću postavio pitanje. Na osnovu njegovog preliminarnog izlaganja bolje bi bilo da ova tribina nosi naziv čestiti, pošteni i bogobojazni ljudi u politici. A primjer nam može biti naš veliki vođa, odnosno njihov veliki vođa koji je sad u pritvoru, koji je odgojen djelomično instituciju u okviru katoličke crkve, a svojim primjerom, odnosno svojim rabotom je pokazao kakav je čovjek. Ja sam sigurno na vaš komentar da mi moramo biti odgovor za društvo, glasovati, sve to tako i sve to stoji. Međutim, mi smo pokušali neki dan biti odgovor na društvo sa 800.000 zahtjeva za referendumom. Znamo kako je završilo. Mislim da to sve govori o tome, o našoj neovisnosti, o našem pravu
Ja ne znam šta Ustavni sud ima komentirati bilo šta. Ustavni sud treba reći da li je nešto ustavno ili je nešto neustavno. A ne Markove konake pričati, izlagati ovako ili onako. Imate 800.000 potpisa za referendum. Pa tamo samo zvao branje jamu, ali on mora biti. I vi sad mene recite, da li smo mi slobodni ljudi i da li mi imamo pravo glasa? Vi ste u pravu, ali ima još samo jedna činjenica. Vi ne možete kao potpisnik na papir za neki referendum završiti priču ako onaj kome ste dali ne ide do kraja. Dakle, ovdje je pitanje, onaj koji je organizirao, dobio 800.000. On je odlučio na neki način se dogovarati. Dakle, vaš potpis i dalje vrijedi, ali ovaj puta smo dali povjerenje nekom ko nije išao do kraja sa svojim pravima u pravosti. Dakle, pokušaj da dođemo do toga, traju i trajaće i ponavljat će se. Ja sam izložio koliko smo mi imali neuspjeha. Mene nijedan od tih neuspjeha ne obeshrabruje, nego idemo dalje. Znači, ti potpisi moraju vrijediti umjesto na potpisu za referendum, recimo sljedeći puta na izborima za Sabor. Nastavlja se. Demokracija je borba koja ne završava jednom utakmicom. Ne čak ni jednom ligom, nego se nastavlja dalje. Ali ono što bi zaista željeli oni kojima je do vlastitog skupnog interesa, a ne općeg dobra, željeli bi da mi nakon nekoliko utakmica u kojima smo ili dali sudjelovali u ekipi koja nije otišla do kraja, ili dali neke potpise koji nisu bili dovoljni, oni koji žele vlastiti interes ispred interesa naroda, žele da mi ustanemo. Žele da na sljedeće izbore iziđe 30%. Ja o tome govorim. Borba mora ići dalje, mi živimo mentalitetski. S tim ću završiti. Mi mentalitetski živimo bivše, još uvijek. To često ponavlja jedan, nakon toga u medijima prozivani, a zove se veličanstveni Ivan Mitrović. Nedavno smo u Nedjeljom 2 čuli da je to rekla Jasna Babić, sa potpuno suprotnog vrijednostnog pola. Dakle, da, komunistički mentalitet, kao mentalitet, ne da je neko bio crvenom knjižicom. Vlada ovim prostorima glavama, to je ona generacijska smjena koja se mora dogoditi. Ali vi ćete ju vjerojatno doživjeti prije nego da sad nekog ne uvrijedim gospodinu u prvom redu. Zato vi ne smijete odustajati od ponavljanja nekih 800.000. To mi je stvar. Zato sam govorio da ta suverenost se tiče i vaše djece, moje djece. Hvala. Slabo ćemo mi sa više glasati. Kao će biti pogotovo. Marijani, moj starom prijatelju, svodobno pitanje. Kako mislite probuditi uspavanu ljepoticu? Da bi bio jasno, vi se sada nalazite na Titaniku koji je samo prošle godine tonio 3 puta. I moji dobri neretvanski gusari ni glasa nisu podeli. Šta želim ovime reći? Po mom mišljenju, a i nekih iskustava imam tu, da su hrvatski katolički vjernici se nalaze pod anestezijom. Jedna injekcija anestetička je parola da je vjera privatna stvar, a druga je lekcija da se crkva ne smije baviti politikom. A kako smo mi svi vjernici u proširenom smislu crkva, onda mi sami prihvaćamo za sebe da smo građani drugog reda, jer kao ljudi crkve mi se ne smijemo baviti politikom. Da bih ja to ilustrirao, ja se nalazim u župi, imamo jednog izuzetno časnog i meni dosta dragog župnika koji vrlo često se osvrne na politiku. Meni je bilo posebno drago prije mjesec dana kad je rekao da mi možemo sebe pozicionirati ili birati između razbojnika s lijeve strane
i razbojnika s desne strane asocirajući na sliku Golgote. Ali istodobno svjedočim ovdje pred svim ljudima da se moji prijatelji, moja rodbina, svi ljudi s kojima kontaktira, ničega toliko ne užasavaju nego kad naš gospodin župnik progovori koju riječ u politici, ne bi li ljudima rekao ovo što ste vi govorili, vi ste ljudi odgovorni, suvereni, imate pravo na svoj glas i svojih vrijednosti djelovati na društveni život i boljitak domovine. Završit ću još samo sa jednom konstatacijom koju smo svi svjedoci, ali samo vam pitanje ponovo ponavljam kako, kojim organizacijskim i drugim snagama, jer to nije mala zadaća, mislite probuditi uspavnu ljepoticu. Svi se sjećamo govora, ono pisalo u Splitu, Hajduk prvi, Ivan Pavao drugi. 98. godine, kad je na Žnjanju Sveti Otac Subito Santo nam svima dao domaću zadaću, gdje je rekao doslovno, citiram, kršćani su u ovim krajevima dužni, citiram doslovno, dati novo lice svojoj domovini, kako bi se u političkom, gospodarskom i kulturnom životu učvrstile kršćanske vrijednosti. Ta zadaća je dužna, ta zadaća je žurna i zahtjeva veliku snagu i energiju. Mi smo svjedoci dakle svega ovoga što se u ovoj zemlji događa, da gospoda Hrvati katolici to nisu čuli. Prema tome, opet konstatiram da gospoda Hrvati katolici spavaju, želeći nam iskreno uspjeh i zna posebno kako je zašto. Koje imate vi snage i moći ljepotu i ras iz nas, da tu uspavamo ljepoticu i pozitivnu energiju hrvatskih katoličkih vjernika stavite u funkciju boljitka svoje domovine. Ja ću moliti Boga da uspruzi. Mislim da se puno toga podrazumijevalo, sad te gospodin Nikolić dobio aplauz, pa mi ne trebamo, ali pokušat ću kratko samo nekoliko stvari vezano uz ljepoticu i spektar toga pitanja. Vjera privatna stvar, dakle nije, vjera je osobna stvar, to je velika razlika, jer osobno je nešto što nosiš sebe kao osobu, privatno može biti automobil pa se slupat pa ga daš u škarti doviđenja, dakle to je velika razlika koju mi moramo stalno isticati da nas ne tjeraju u sakristiju u privatnosti. Osobna stvar se nosi gdje god ideš, pa onda i izvan crkve. Zatim, dakle, crkva se ne treba miješati u politiku, crkva ima opće poslanje brinuti se i širiti radosnu vijest po cijelom svijetu. Ta radosna vijest u mnogim područjima s onim što nije politikanstvo podudara se sa pravim pojmom politike i te dvije stvari su i nicale prilično blizu kad se brusila politika za opće dobro, Aristotel, dakle i grčka misao, u tom trenutku je židovska misao dolazila do onoga gdje je vjera u milosrdnog Boga, Boga koji je, dakle, prisutan u narodu, ja jesam, dakle koji nije negdje, nego koji je s narodom, tako da je politika vrlo bliska crkvi, odnosno crkva vrlo bliska politici, ali ne politikanstvu, ne navijanju za jednu konkretnu stranku, ali reći o pobačaju jer je to političko pitanje, jer postoji o tome i zakon, i tekako crkva treba i može. Ja volim tu dati do znanja jednu stvar. Esencija politike, one suverenosti je moje biračko pravo, gdje ja iziđem na izbore i nešto zaokružim. Nagradno pitanje, ali nećete dobiti ništa osim knjige vani. Evo, zaista može biti nagradno pitanje za jednu knjigu ko će prvi. Koja skupina građana koju možete vrlo jasno definirati, kao kad biste rekli liječnici, pa znate ko ima diplomu, taj liječnik. Koja skupina građana najredovitije izlazi na izbore?